Ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Bože, molimo te Bože za duše i Ante i Mislava Paradžika. Primi ih uvijek u sebe i drži, jer oni su mučenici našeg naroda. Oni su uzor nama kako treba živjeti. Pa da molit ćemo za njihovu dušu. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospod s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Pokoj vječni darujem Gospodinu i svjetlost vječna svjetla njima, počivali u miru Božijem. Svake godine dolazimo na grob našeg dopredsjednika Hrvatske stranke prava Ante Paradžika i na grob njegovog sina Mislava. Okružni sud u Zagrebu 30. listopada 1993. godine proglasio je četvoricu ubojica političkog ubojstva Ante Paradžika, Željka Vučemilovića Grgića na kaznu od 7 godina zatvora, Branka Matoševića na 6 godina zatvora, Željka Čeko na 5 godina i Paška Palića na 5 godina. 1995. godine oni su pušteni iz zatvora zato što je Franjo Tuđman ih pomilovao. Znači, ubojice su pomilovane od Franje Tuđmana zbog ubojstva našeg Ante Paradžika. Gdje toga ima? Ali nas zanima ne koji su pucali, nas zanima oni koji su izdali zapovjed da se ubije naš dopredsjednik Hrvatske stranke prava Ante Paradžik. To nas zanima svih ovih godina. Zna se da su ubili naš, da su ga ubili naš nakon tribine u Križevcima. Ovo je čisto političko ubojstvo. 7 godina, 40 godina su zaslužili oni koji su ubili Antu Paradžika.
smetao je Ante tada HDZ-u i Franju Tuđmanu. I oni zadnji govori što je rekao, to su proročanski govori, je rekao Udba i Kos ušli su sve strukture Hrvatske države. To su lopovi i kriminalci. Lopovi i kriminalci. Danas vidimo HDZ-a, da su to sve lopovi i kriminalci. Njima smeta naš pozdrav za dom spremni s kojima smo branili Hrvatsku državu. Smetala im je Hrvatska. Samo su se prilagodili na Hrvatsku. Smeta im i kuna, pa zato sada menjaju kunu euro. Ali oni i njihovi sinovi i unuci danas žive jako dobro. A hrvatski narod jako teško, naša mladež, hrvatska mladež, domoljubna mladež, pravaška mladež, kojoj srcu Hrvatska mora tražiti zaposlenje van Hrvatske. Jer nema egzistencije, ne mogu dostojno živjeti sa svojom obitelji u Hrvatskoj. Jer Hrvatskoj je pljačka, kako je rekao Ante Paradžik 1991. godine na tribini u Križevcima. To su lopovi i kriminalci. Lopovi i kriminalci. Ako dođemo na vlast, sve ćemo istrpati u zatvore. Rekao je Ante Paradžik. Zato hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, te lopove i kriminalce, mafiju moramo smijeniti. Idemo tamo kod vlast. Političke scene Hrvatske. Evo. I danas smo ovdje na grobu. I nakon toga idemo na misu zadošnju u 18.30 sati. U Sante je njegov sin Mislav. Najteže je suprugi Josefini i čerkama Katarini i Veroniki. Njima je najteže. Izgubili su i brata i oca, a Josefina i supruga i sina. I znam da im nije lako. Znam da im je teško. Znam svake godine se okupljamo na obljetnicu mučkog ubojstva i dok smo živi zajedno ćemo biti i na grobu i na misi zadušnici. Hvala svima što ste danas došli, a hrvatski narod neka malo razmisli. Hrvatski narod treba progledati, jer dosta je ubojica, kriminalaca, mafijaša, lopova na vlasti. Znači, ono što je rekao Ante 1991. godine, mi moramo to ostvariti, osloboditi Hrvatsku, jer Hrvatska nije slobodna. Hrvatski narod mora se izboriti za svoju slobodu. Jer oni koji su bili protiv Hrvatske, oni koji su napadali veliko Srbi, danas vladaju Hrvatskom državom. Znači, Hrvatsku moramo vratiti narodu i nikad se nećemo odreći našeg pozdrava kojega se oni srame, ta banda na vlasti, kojega bi najrađe zabranili da mogu, a to je i Bog i Hrvati i za dom spremni.